Dobar dan, dragi učenici, drage učenice, tema današnje lekcije je opis zatvorenog prostora. Odgojno-obrazovni ishodi današnje lekcije su sljedeći. Učenik opisuje fotografiju zatvorenog prostora, uočava obilježja i vrste opisa zatvorenog prostora, te piše opis zatvorenog prostora. Za današnji rad su vam potrebni pribor za pisanje i bilježnica. Molim vas, pripremite ih. U prvome i u drugome razredu susreli smo se već s opisom. Opisivali smo osobe, krajolik i predmete. Pokušajte se prisjetiti što je opis. Na koji način možemo opisati neku osobu ili predmet? Svoje odgovore zapišite u bilježnicu. Prije nego li počnete pisati, stavite naslov, opis. Još u prvom razredu rekli smo da je opis slikanje riječima, iznošenje pojedinosti o izgledu neke osobe, krajolika ili predmeta. Opis može biti stvaran prikaz nekog predmeta, osobe ili krajolika, no u opis možemo unijeti neki svoj osobni doživljaj. Nakon što smo ponovili sve što smo naučili u prvom razredu o opisu, spremni smo za novi zadatak. Promotrit ćemo fotografiju sobe. Obratite pozornost na detalje. Fotografija koju smo promatrali prikazuje sobu. Soba je zatvoreni prostor. Prilikom opisa zatvorenog prostora potrebno je obratiti pozornost na detalje. Pomoći će nam sljedeća pitanja. Što se sve u prostoru nalazi? Kako su predmeti raspoređeni u prostoru? Što je na lijevoj strani? Što se nalazi na desnoj strani? Koje su boje predmeti koji se nalaze u zatvorenom prostoru koji opisujemo? Samo su neka od pitanja koja nam mogu pomoći u kvalitetnom oblikovanju opisa zatvorenog prostora. Pri ovom zadatku opisat ćemo riječima sobu na fotografiji. Nikako ne smijemo zaboraviti imenovati predmete koji se u sobi nalaze. Dobro je promisliti o njihovom rasporedu. Kako bi nam opis bio što slikovitiji, imenujte boje pojedinih predmeta. Provjerimo jesmo li dobro riješili prethodni zadatak. Ovo je samo jedna inačica mogućeg opisa zatvorenog prostora. S lijeve strane ulaznih vrata nalazi se krevet. Nasuprot krevetu je veliki ormar s ogledalom. U ogledalu vidimo cvjetni ukras iznad kreveta. Lijevo od ormara su crne police s kutijama. Nasuprot vrata je prozor. Ispod prozora je crni stol na kojem se nalazi crvena svjetiljka. Na stropu se nalaze tri svjetiljke, a na zidu iznad vrata je klima. Zatvoreni prostor oslikavamo izborom pojedinosti. Kako bi nam opis bio što slikovitiji, biramo i imenujemo sve predmete koji se u njemu nalaze. Tako u ovom opisu uočavamo vrata, krevet, ormar, police s kutijama, stol, svjetiljka, klima. Samo su neki od predmeta na fotografiji koju smo opisivali. Neki su mogli primijetiti i stolnu svjetiljku. Neki su mogli primijetiti igračku pored pisačega stola. Sve su to dodatni predmeti koji će naš opis učiniti slikovitijim i ljepšim. Kako bi opis bio što bolji, nije dovoljno imenovati samo predmete koji se u prostoru nalaze. Izuzetno je važno promotriti i njihov raspored. Tako nešto može biti s lijeve strane, a nešto s desna. Nešto je ispod, a nešto je iznad. U našem primjeru podcrtane riječi upućuju na raspored predmeta u prostoru. Promotrite što je s lijeve strane, što je ispod, što je nasuprot, a što je na stropu. Fotografija koju smo opisivali prikazivala je sobu, zatvoreni prostor. Prilikom opisa izdvajali smo pojedine predmete koji se u prostoru nalaze. Također smo obratili pozornost na njihov razmještaj. Opisali smo stvarni izgled prostora. Takav opis nazivamo objektivni opis zatvorenog prostora.
Isti prostor možemo opisati na različite načine. Evo još jednog primjera. S lijeve strane ulaznih vrata nalazi se krevet. Na njemu volim sanjariti. Nasuprot krevetu je veliki ormar s čarobnim ogledalom. Iz njega me svakog jutra budi cvjetni ukras iznad kreveta. Lijevo od ormara su police koje čuvaju moje tajne u kutijama. Nasuprot vrata je prozor. Ispod prozora je stol na kojem često pišem zadaće, pod jasnim svjetlom crvene svjetiljke. Na stropu se nalaze tri svjetiljke, a na zidu iznad vrata je klima koja je spas u vrućim ljetnim danima. Opis koji smo pročitali drugačiji je od prethodnoga. No međutim, ima i neke sličnosti. Imenovani su isti predmeti. Krevet, ormar, ogledalo, police, kutije, svjetiljka, klima. U ovome opisu uočavamo neke novosti. Unijet je u opis osobni doživljaj. Autor ovoga teksta kaže da je krevet sladak. U njemu voli sanjariti. Ogledalo je čarobno. Cvjetni ukrasi ga bude svakoga jutra, a kutije čuvaju tajne. Klima je spas u vrućim ljetnim danima. Dakle, zaključimo još jednom. U opisu prostora izdvojili smo određene predmete koji se u prostoru nalaze. Također, obratili smo pozornost na njihov razmještaj. U ovome opisu dodali smo i osobni doživljaj samoga prostora. Takav opis nazivamo subjektivni opis zatvorenog prostora. Danas smo fotografiju sobe opisali na dva načina. U prvome opisu imenovali smo predmete koji se na fotografiji nalaze. Vodili smo računa o njihovu razmještaju. Fotografiju smo opisali vrlo vjerno. Rekli smo da takav opis nazivamo objektivni opis zatvorenog prostora. Drugi opis razlikovao se od prvoga po tome što smo u njega unijeli osobni doživljaj prostora. Tako je krevet postao sladak, u njemu se sanjari, police čuvaju tajne, a klima uređaj nam je spas. Kada u opis unosimo osobni doživljaj prostora, govorimo o subjektivnom opisu zatvorenog prostora. Pokušajte samostalno provjeriti svoje znanje. Postavljeno je nekoliko tvrdnji. Vaš odgovor je da ili ne. Opis je slikanje riječima. Da ili ne. Opis zatvorenog prostora oslikava se izborom pojedinosti i rasporedom pojedinosti. Da ili ne. Opis može biti objektivan i subjektivan. Subjektivni opis je slikanje izgleda prostora uz iznošenje osobnog doživljaja prostora. Promislite i odgovorite. Provjerimo zajedno točnost tvrdnji. Opis je slikanje riječima. Da. Opis zatvorenog prostora oslikava se izborom pojedinosti i rasporedom pojedinosti. Da. Opis može biti objektivan i subjektivan. Da. Subjektivni opis je slikanje izgleda prostora uz iznošenje osobnog doživljaja prostora. Da. Bravo za sve one koji su točno odgovorili. Pred nama je novi zadatak. Opisat ćemo sobu. Odaberite sobu koju želite opisati. Neka to bude prostor u kojem najčešće boravite. Opis sobe bit će objektivan. Slijedimo smjernice. Uvod neka se sastoji od rečenice ili dvije. Navedite koju sobu opisujete. Je li to dnevni boravak ili vaša radna soba? Navedite nalazi li se ona u kući ili u stanu. Možete navesti i tko u njoj najčešće boravi. Središnji dio opisa je najvažniji. Objektivno opisujemo prostor. Potrebno je imenovati predmete koji se u sobi nalaze.
Nemojte zaboraviti na njihov razmještaj. Također, možete izreći i koje je što boje. U zaključku navedite je li soba uredna. Treba li možda što god u njoj premjestiti? Svoj opis pošaljite nastavniku ili nastavnici. On ili ona provjerit će jeste li usvojili sve što je za danas bilo predviđeno. Srdačno vas pozdravljam!